Poštovani potpredsjedniče Sabora, dragi kolegice, drage kolege, govorit ću o zaštiti života. Govorit ću o jednom zakonu koji se hrvatska Vlada ne usudi staviti na dnevni red. A radi se o Zakonu o pobačaju. Mi smo ga napisali, dali u zakonsku proceduru, nismo ga nazvali Zakon o pobačaju jer naš zakon štiti život, pa smo ga nazvali Zakon o zaštiti života. Ali interesantno mi je da niti jedan HDZ-ovac trenutno nije ovdje, da su svi izašli iz sabornice, da su svi pobjegli da ne čuju ono što ih spada. I niti jedan nije htio potpisati zakonski prijedlog koji sam im ponudio da se život zaštiti od njegovog začetka. Niti jedan. A svi znate da se HDZ itekako deklarira kao stranka kršćanskih demokrata, kao demokršćanska stranka, a nitko nije htio potpisati. A imaju priliku. Imaju priliku staviti ga u proceduru. Ja jamčim da ćemo imati dovoljno ruku u Hrvatskom saboru. Ali nemaju hrabrosti. Zašto nemaju hrabrosti? Jer je puno stvari prioritetnije. Prioritetnija je stranka, sjedalica, a demokršćanstvo ili kršćanstvo očito na trećem, četvrtom ili petom mjestu. To nije toliko bitno. Zakon je jednostavan. Radi se zapravo o jednoj ustavnoj odredbi koju mi moramo implementirati u hrvatske zakone. To je članak 21 Hrvatskog ustava, stavak 1, koji kaže svako ljudsko biće ima pravo na život. Točka. Ne ono rođeno ili ono nerođeno, nego svako ljudsko biće. A znanost je tu jasna. Niti jedan znanstvenik, biolog, antropolog, tko god, neće kazati da život počinje nekada kasnije, a ne začećem. Život novog ljudskog bića započinje u onom trenutku kada spermi oplodi jajnu stanicu i kada nastaje zigota. I to je novo ljudsko biće. A hrvatski zakon kaže da se ljudski život štiti. I mi to negiramo. Ma ne samo to. Današnja vlada negira još jednu jako važnu stvar. A to je da je Ustavni sud dao rok 2 godine, a rok je počeo teći u ožujku 2017. godine, da se donese novi zakon, oni su ga nazvali o pobačaju, ja ga nazivam o zaštiti života, jer tako treba izgledati, i nikom ništa. Nedavno je naš predsjednik Hrvatskog sabora, gospodin Jandroković, pisao Ustavnom sudu i rekao, ko vas šiša, ko vas šljivi? Nećemo ispoštovati vašu odluku. Nećemo ispoštovati odluku najvišeg sudbenog tijela u Republici Hrvatskoj. Jer nas nije briga. Njega nije briga, mene je briga. Zašto? Jer to premijeru Plenkoviću, predsjedniku vlade, nije pragmatično. On želi biti demokršćanin, a ne želi donositi kršćanske zakone. On želi uzimati kršćanske glasove, a ne želi donositi zakone u skladu s onim što se on deklarira da je. I to je naopako. I ponovit ću, evo, volio bih da kamera snimi. Niti jedan član najveće stranke u Hrvatskoj, HDZ-a, trenutno nije u sabornici. I ponovit ću drugu stvar. Niti jedan od mojih kolega, nažalost reći ću, nije htio potpisati prijedlog zakona o zaštiti života. Međutim, neću odustati jer sam siguran da će prije ili kasnije upravo u ovom domu sjediti dovoljno domoljuba, a reću i čovjekoljuba i bogoljuba, koji će upravo ovaj ili sličan prijedlog zakona koji štiti život od njegovog početka, a to je začeće, donijeti, odnosno izglasovati. A sve one koje nisu potpisali, a deklariraju se kao takvi, neka bude sram. Neka zapravo razmisle o tome što su i tko su.